U općini Sutivan na otoku Braču održat će se biciklistička utrka Uvati Vitar od 19. do 21. svibnja. To je jedna od četiri utrke koje su dio svjetskog kupa u biciklizmu, a koja će biti u Republici Hrvatskoj, što nije mala stvar. Rečeno je na konferenciji za medije na kojoj je predstavljeno ovo događanje. Poklopile su nam se zvijezde kad smo prije 3 godine išli u projekt Bike Friendly Sutivan, kad smo ne razmišljajući uopće o utrci svjetskog kupa nastojati naći rješenje kako produžiti turističku sezonu u mjestu koje nema hotela, znači bazirani smo isključivo bili na privatan smještaj. Slijedom toga utrka Uvati Vitar 2016. koja se prvi put, znači pri održavanju, bodovala za hrvatski kup i imala je 100 natjecatelja. Ove godine ona se odvija od 19. do 21.5. Boduje se ove godine za svjetski kup, očekujemo oko 300 natjecatelja iz raznih zemalja. Uz općinu Sutivan u utrku su još uključeni Milna, Nerežišća, Postira i grad Supetar. Tako ove godine imamo stazu koja je dugačka glavna staza 103 km i mislim da ćemo i Hrvatskoj i svijetu pokazati ljepote ne samo Sutivana nego cijelog otoka Brača. I da ćemo upravo po tome biti prepoznatljivi kako u Hrvatskoj, tako i u svijetu. Odlučili smo se ove godine ići na taj svjetski kup. Ovdje ovim putem se želio veoma zahvaliti gospodinu Vladimiru Miholjeviću, inače sportskom i tehničkom direktoru Tour of Croatia, koji nam je bio od velike pomoći i koji nas je skupa s gospodinom Joškom Stelom sad i promovirao u Rimu na njihovom sajmu, gdje je bio i gospodin Ivan Basso, inače 2 puta pobjednik na Giro d'Italia i više puta na postoljima Tour de France. Ja bih vam danas najavio gospodina Filipa Turka, koji će prisustvovati i ove godine našoj utrci, i ovim putem ga pozdravljam i zahvaljujem što je potegao doći iz Zagreba ovdje da vam to obznanimo. Naše dvorane nama biciklistima, pogotovo nama brdskim biciklistima, su naša priroda. Brač mogu priznati da ima jednu od najljepših dvorana u Hrvatskoj, ali i šire. Tako da izuzetno mi je čast sudjelovati ove godine na tom natjecanju. Ja se mogu samo zahvaliti za prošlu godinu, uspomene su predivne. Evo, moram biti iskren i priznat, kad me neko pita gdje bi išao na more, ja ću reći Brač, zato izuzetno mi se dopao, uvijek gledam kad idem na more, na primjer gdje mogu trenirati, kakvi su mi uvjeti, to mi je izuzetno važno. I Brač je destinacija koju ću sigurno svakom biciklistu preporučiti. Evo, ponosan sam jer ste se tako uhvatili toga posla, imate ogroman potencijal i vjerujem da ćete uspjeti u svim svojim mojim planovima. Jedna od 4 biciklističke utrke svjetskog kupa koje se odvijaju u Republici Hrvatskoj događa se upravo na otoku Braču, i to ne samo na otoku Braču, nego jedna od manjih općina, općini Sutivan. To nam pokazuje kako se sa kvalitetnim radom, entuzijazmom i naporom mogu napraviti vrhunske stvari. Samo 300 natjecatelja, dakle očekujemo tu preko 500, dakle, gostiju koji će doći, dakle, prije 6. mjeseca u destinaciju, dakle razvoj predsezone, razvoj sportskog turizma, razvoj cikloturizma i, rekao bi, na kraju razvoj destinacije Brač u predsezoni. 25. će biti 3 službene utrke i rekreativna utrka za rekreativce koji nemaju sportsku licencu, znači bit će epik utrka, kao što i samo ime kaže, to je jedna utrka za ove najjače kategorije, seniore, juniore i veterane A, veterane B. Ta utrka je duljine 103 km, dalje imamo utrku Master, to je znači veteranska utrka, i to za ove veterane C i B koji su preko 50 godina. Ona je kraća, ona je 36 km i imamo easy utrku 20 km koja je, kao što ime kaže, za svakoga i za licencirane i nelicencirane. A dan poslije imamo i dječju utrku koja je isto jako važna, znači 21.5. dovedite svoju djecu sa sobom na utrku. Mala, ali poduzetna općina Sutivan u posljednjih nekoliko godina usredotočila se na razvoj cikloturizma, stvarajući jedan kvalitetan turistički proizvod za predsezonu i podsezonu. Imamo za cilj da budemo prepoznatljiva cikloturistička destinacija. Mi sad očekujemo 300 natjecatelja, znači to će biti sigurno 600 gostiju ta 3 dana utrke. Za 5. mjesec i za predsezonu to je značajno.
a sa rastom trke biciklisti dolaze sve ranije i ranije, tako da dolaze 7 dana prije na pripreme. Mi u Sutivanu nastavimo eto promovirati cikloturizam i uvesti biciklizam u život i lokalnog stanovništva, pa eto biciklistički krug Grma je osnovan prije godinu dana, nižamo jako velike uspjehe, sad smo bili na Winter Bike to Work Day u 21. grad na svijetu uz jedan Kopenhagen, Montreal, mislim to su strašno veliki uspjesi za jedno tako malo mjesto. Za sad smo među nekih 30-ak svjetskih utrka, a do godine idemo na još jedan najveći mogući nivo, to je maraton serija gdje ćemo biti u top 10 svjetskih utrka. Radimo na certifikaciji, odnosno označavanju kvalitete bike and bed smještaja. Izlagat ćemo isto tako naš cikloturizam i na dva svjetska sajma, jedan Friedrichshafen, drugi u Italiji. Isto tako imali smo već prezentaciju u Trstu i u Rimu. Dakle, radimo na svim frontovima kako bi pokazali da je cikloturizam jedan visoko kvalitetan proizvod turistički koji je posebno primjenjiv u predsezoni i podsezoni i koji je značajan jako za razvoj lokalnog poduzetništva, a to nam je cilj. Cikloturizam je proizvod budućnosti jer biciklisti ne zagađuju destinaciju nego je čuvaju i vrednuju, a bez očuvane destinacije nema odgovornog ni održivog turizma.